Želim čestitati ekipi Đera na pobjedi. Bila je zahtjevna utakmica, ali mislim da nam je koristila. U prvom poluvremenu sigurno da je bilo bolje nego u drugom, ali idemo dalje. Sigurno ćemo izanalizirati utakmicu, pogledati greške i pokušati ispraviti to u idućim utakmicama. Pa pripremna, vrlo zahtjevna utakmica i znali smo da će tako biti. U srcu smo priprema, umorni smo, igrali smo protiv ekipe koja je vjerojatno najkvalitetnija u Europi u ovom trenutku. Rotirali smo igračice, pokušali i dali minutažu svima. Mogu biti zadovoljan ili možemo biti zadovoljni sa nekim dijelovima utakmice. Vidi se da nam nedostaje još čvrstoće, nedostaje nam duel igre u napadu, tečnosti. Na trenutke je to bilo dobro. Imali smo priliku da taj poraz bude, iako nam on naravno nije bio vodilja, uvijek želiš pobijediti, ali želiš da imaš koristi iz ovakve utakmice. Znamo šta nam je raditi dalje, znamo što trebamo popraviti, na tome trebamo ustrajati i okrenuti se onom što se događa u nastavku pripreme.